Visoki predstavnik je u izbornoj noći donio promjene u izbornom zakonu i ustavu federacije, koje su značile jedan drugačiji pristup međunarodne zajednice u pogledu donošenja odluka što se tiče svih triju većinskih zajednica u Bosni i Hercegovini, jer dosadašnje odluke nisu ni jednom pogodovale hrvatskoj strani, ističe zastupnica u Europskom parlamentu Željana Zovko. Da su pravila ostala ista i da se je prepustilo izbornom povjerenstvu koje isto tako je dosta kontroverzno da tumači na koji način će se sprovesti izborni rezultati. Tako da ovo je jedan veliki uspjeh hrvatske diplomacije i premijera Plenkovića da objasni da se jedna kriza treba spriječiti. Odluka nije u potpunosti pogodna niti za jednu stranu, znači, ali u svakom slučaju omogućila je da Hrvati zadrže svoj politički utjecaj. Jedan od uvjeta, 14 uvjeta za kandidaturu Bosne i Hercegovine za Europsku uniju, o promjeni izbornog zakona gdje će se ispoštovati presuda Ljubići, gdje će se ispoštovati presude međunarodnih sudova. Znači sad je ovo trenutak gdje se u jednoj relaksiranijoj atmosferi može dogovoriti promjena izbornog zakona i napraviti kompromis koji će onda Bosnu i Hercegovinu povesti ka Europskoj uniji.